Lijep pozdrav svima u podcastu Imam ideju, portala Bljesak Info. Još jednom, to sam zapravo trebao prvo kazati. Došli smo do broja 60, 60. izdanje našeg podcasta i to je za čovjeka u mojim godinama pa skoro 62, ako ne i 65. I hvala da ste nas podržali. Hvala ekipi da smo uspjeli doći do ove brojke jubilarne. Moj gost danas, gospodin Miro Raguš. Predstavit ćemo ga tijekom razgovora. Za početak, Miro, dobro došao. hvala ti za dolazak i nadam se da se dobro osjećaš ovdje. Hvala lijepo, Mićo, nadam se da ne zamiraš, dugo se znamo. Što te zovem tvojim nadimkom, hvala ti na gostoprinstvu. Na tvoj uvod bi dodao svi smo mi u 10-15 godina, što rečeva moj prijatelj. Da. Miro Raguž je grafički dizajner. Ja sam kazao ekipi doći će majstor dizajna. Neki kažu u Mostaru i otac mostarskog dizajna. Nećemo licitirati. To su stvari koje sam ja čuo i koje ovako napominjem Manje da bi ljudi otprilike znali ovaj, o čemu se radi. Miru predstaviti meni nije problem, ali nastojat ćemo da ljudi shvate kako je sve to zapravo počelo. A u Mostaru se školovao, gimnazija, građevinski fakultet, pa se predomislio. negdje čini se posle druge godine građevinskog fakulteta svatio shvatio da to nije ipak tvoj odabir. Pisao treću, ja. I školovanje kompletno stolac. Osnovna škola, gimnazija stolačka. I eto, kao što si rekao, građevinski u Mostaru. Onda, tako to biva, godine prolaze, moja generacija se lagano zapošljava i ja se zaposlim. Odem u Juna i u povratku prava u Zagreb, grafički fakultet, sveučilište u Zagrebu. Ono, kako kažu, kad se Keynes ulije uši, jel? I onda sam tako ja postao stručnjan grafički. Zašto? Nikada se nisam nadao da će se baviti grafičkim dizajnom uzeo sam temu diplomskog grafički dizajn zvala se komunikacijski aspekti dizajna lika firme ajmo reći brenda današnjim jezikom ali sam bio predodređen da budem neki da, da rukovodim tiskarama da bio sam šef proizvodnje bio sam šef grafičke pripreme bio sam tehnički direktor bio sam direktor tiskare nikako nije dolazilo u obzir da se bavim dizajnom, sve do jedno. Ali kako je došlo do toga da kažeš ne, neću biti građevinski inženjer, iako je to ugledno zanimanje i vjerojatno se i dobro plaća, nego si negdje osjetio da se želiš baviti način što je možda malo bliže umjetnosti. Dao sam dvije godine, za puno godina, je li? dao sam dvije godine, što, koje su stvari na svakom tehničkom fakultetu najteže i onda je dolazilo lijepo studiranje, da budeš inženjer ono, sa predmetima. Ja sam shvatio u stvari, ako ću to biti, a mogao sam biti, da bi bio loš građevinski inženjer. A ako nisam prvi ili tu negdje, tu sam miću već tanak. To je, dakle, ajmo reći da je proradila sujeta. Imao sam srećom pametnu majku, koju sam ja to rekao, rekao sam mama, ja to ne bi. Ona, a nije rekla. Samo je rekla, kaže, sine, možeš biti šta god hoćeš. A ako mene pitaš, samo nemoj biti lijen. Nikad nemoj biti lijen. I ja nisam želio biti lijen. I ano, jednostavno je sve krenulo drugim putem. To je, ja sam tada smatrao da sam star, imao sam skoro 30. Danas za ljude koji imaju skoro 30 kaže bože, mlada čovjeka, jel? Danas imam 65 za nekoliko mjeseca. Da, ali imiti. za neke nove početke u smislu školovanja, 30, pa možda je neka granica. Ono već 35, ljudi kažu, šta ćeš sad ponovno počinjati? Ali ovo me zanima, Miro. A Ma sklon sam reći da je iz 35 malo. da. A ti si bio sklon, čini mi se, i za vrijeme studiranja ovdje na građevini ovaj, tom umjetničkom izričaju. Znam da si uređivao, kako se zvalo, uticajna, na linija. linija da. Dobar ti znaš kako se zvala, na linija. Bio je to 15, 16 brojeva smo izdali. U tome sam neizmjerno uživo. Moguće da mi je to pomoglo da znam šta hoću. Ja i tadašnji urednik Roversi, on je bio italijan Nikola Roversi, smo išli vas da u Tiskaru, tada se to zvalo Štamparija Rade Bitanga. Tamo sam upoznao sve ljude, grafičare. Bio sam ja i otprije predodređen za to moguće. Kada bi imali malo možda više vremena i da se sad to malo više o tome priča, moglo bi se i o tome koja reći. Ali Vjerojatno je to pomoglo. Dobro se sjećaš toga. Tada smo se čini mi se nekako i upoznali. Da, ako se sjećaš... Ti si bio na ekonomiji, također ste tada imali novine. Jedan ja. univerzitetski list napraviti. Nešto čini mi se da je Bero Crnjac predvodio tada tu ekipu. dakle, fakultet je imao svaki... Zvao se lomili, Lom ili Slom ili... je kasnije došao, F sezona fakultet Aha. kod nas. Ali... Aha. Pokušaj bio i da se napravi jedan jedan tadašnji univerzitetski list, ne, nešto čini mi se tu nismo baš ovaj do kraja odradili, nebitno, uglavnom. A dobro, išta bilo je, kad uzmemo zvrta, bilo je. Odlazak u Zagreb često je značio za mnoge mlade ljude i praktično ostanak u Zagrebu. Netko se zaljubi, netko nađe posao, netko jedno i drugo, netko kaže Zagreb je ono baš paše, velik grad, fin, pristojan. Ovaj za studenta idealan. da ali ti se odlučio vratiti se u Hercegovinu. I kad čovjek dođe s tim zanimanjem, s tom diplomom u Hercegovinu, što je onda uslijedilo? Kako si se snalazio za posao? Imao sam ponudu da radim u grafičkoj redakciji starta u Vjesniku. To je bio krov jugoslovenske grafike. Nisam se mislio. Pomoglo mi je to da je živa moja pokojna supruga. Ona bi rekla, znate Mićo, on je provincijalac iz Stoca. Živio sam u kući gdje je mama Mostarka sa Luke, a supruga Mostarka sa Carine. I ja kao stočanin, kada bi se odružila, što bi bilo vrlo često, ja bi obično završavao kao provincijalac. Tu stvarno imam puno istine, ja sam bio provincijalac i nije mi padalo na pamet. Ja sam se vratio, a, vrlo brzo je prolazilo vrijeme, otvorio neke butike za djecu, ovo bavio se švercom. Išao u Tursku, u Kinu. <laughs> Svugdje to. Sva što sam radio, nisam sebe nikako vidio u struci. Nikada nisam pomislio da bi mogao raditi kao grafički dizajner zašto sam imao predispozicije i što sam u stvari želio. Smatrajući da će naša sredina, Hercegovina, ovaj dio tadašnje Jugoslavije, kasnije Bosne i Hercegovine, neće moći izjedriti zanimanje dizajner da neko od toga može živjeti sve, ama baš sve me demantiralo u praksi, u mojoj karijeri, u mojom životu. Sve me demantiralo. Ono što me također zanima, odmah u samome početku, kako definirati to zanimanje? Što je grafički dizajner? Što je uopće dizajner? <laughs> Čuo sam nedavno super definiciju za intelektualca. Kaže, razne su definicije, manje ili više ozbiljne, ali čovjek je rekao, to ti je, kaže, lik koji se bavi poslom što ga se ne tiče. Jako mi se dopalo. Sličnu definiciju za dizajnera ne znam. Činjenica je da nemamo hrvatsku riječ za dizajn. Neki, neki, ovi, puristi. Jezički to prevode kao oblikovanje, što nije ni slično. Ali. Ja sam dizajner, dosta sam uložio da to budem jako puno sam vremena odvojio, jako sam puno učio. Nisam nikad došao u neku firmu gdje sam imao starije kolegu da učim od njega i da ga slušam i da me on popravlja, da utiče. Što sam ja kasnije uspio par puta kod određenih kolega da postignem, što u stvari je to u stvari je vrhunac karijere kada pomogneš da neko drugi bude dizajner, kad si instruktor, je li To je vrhunac svake karijere, pa i dizajna i što da ti kažem to je a, u jednoj takvoj konstelaciji snaga a, ipak se desilo da budem dizajner ipak se desilo da otvorimo prvu agenciju grafički dizanja i moj partner barbarić ipak se desilo da razvijem posao ipak se desilo čak da mogu uticati na sredinu u kojoj živim ipak se sve nešto to desilo i na kraju se desio i totalni pad, jeli, struke i tako, kao i pad svih struka. Živimo u to vrijeme kad su sve struke pale. izuzev svećenici i doktori. Oni se drže, ne mogu im još ništa. Niko ne dođe u ginekologa da mu se žena porodi i da pametuju nešto ginekologu. To nisam nikad čuo. Nego kaže, moj doktore, moj doktor, i ono. A o svećeniku zna se, jeli, ne smije pisnut niko. I onaj, mi smo doživjeli da nas zovu kreativci. To je, kreativac je neko, kreacija, kreativnost, to je važna riječ. A, to je naravno važno, to je dio života i tako dalje. Ali ja nisam kreativac, ja sam grafički dizajner. I da sve što napravim zovu vizual. Ako budeš više na tu temu, možemo i kasnije o tome. Hoćemo naravno, nego da krenemo malo ovaj, graditi tu karijernu sliku. herceg Tisak čini mi se... Što te to toliko interesira? Dobro, nemam ja pravo se žaliti. Pa <laughs> želimo te predstaviti jednostavno. Ajde, Koji, koj, ste dobro. možda malo zaboravili. Ja I nekako računam li da je to ljudima dosadno, ali nek ti bude. Da, a herceg Tisak je čini mi se također bio jedan važan korak u tvome formiranju i poslovnome i u smislu samoga zanata uvjetno rečeno. Vlasnik i dvogodišnji direktor je rekao to vam je gospodine Buhač bilo presudno. <laughs> gospodine Ante Suton danas moj prijatelj, moj kum je ustvari čovjek koji je koji mi je prvi zaposlio kao dizajnera i dao mi platu. Možeš mis kako pametan čovjek, da bi ja postao dizajner, trebao se naći neko pametniji od mene da me napravi. I to je bio u tom trenutku, nema dvojbe, to je bilo presudno Ante Sutonu smije li se pozdravljati? to je da se naravno, naravno da se smije. Ovaj... E, to je čovjek koji je rekao, dobro, donesi u ponedljak neki plan i počinješ raditi. I meni platu, je bilo poznat, ima, ja sam surađio, Ja sam prvu knjigu objavio Herceg Tisku. Eto vidiš, vidiš urednik Dragan Šimović. Svijet, svijet je pokojni. Da. mu duši, ja. Da. Um, ok, i onda jednoga dana kaže meni Miro, imam, kaže, agenciju, smart, ono, Smart, Dragoš SM i Barbarić ja. sada Mazo Arte. <laughs> I agencija danas ne postoji, ali koliko dugo je poslovala? se 21 bavili. godinu je agencija postojala, ona je u fazi zatvaranja. Kolega Barbarić se bavi tom umjetnom inteligencijom, a šta to bilo? Ja radim samostalno. To smo u zadnje vrijeme. Lagano se spremam za mirovinu. Već sam veteran duže vremena i tako dalje moguće da smo to trebali napraviti već kad je izbio COVID. Ali u samim počecima, ja. u samim počecima, vraćamo se samome kraju, ovaj, pojavljujete se, ja sjećam, imali ste visoke kriterije, imali ste vrlo uređen sustav, bili ste poznati i priznati, međutim, vjerojatno, tržište nije bilo baš dovoljno veliko, ili se vara? Pa moguće da se čak i varaš. Ne mogu na neki jednostavan način, njenko ne mogu pričati o tome, presloženije je, složeno je to. Ali tu ima jako puno različitih faktora. Tako, živo je čudo da smo mi radili, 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 pa se pojavila još jedna agencija, pa radila, radi, danas i ono to, pa se pojavilo čitav niz agencija, radi, radi, radi. Ali, šta ja znam, možda ja najbolje funkcioniram kad ti ne vedem dobar primjer. Evo recimo dobar primjer, šta se u stvari dešava i sa mojom strukom. Ja imam klijenta kome sam napravio 5-6 različitih brendova. On je jedan mladi, poduzetni čovjek i nećemo sada reklamirati ni njegov brend, ni govići i drugi. Ja sam mu napravio i naša agencija. Ja naime često svima se ispričavam, kažem ja, a radi se često o dizajnu smarta, o dizajnu koji je radio i širi tim i tako dalje, gdje sam ja bio kreativni direktor, Barbara direktor i to. Ali meni moje kolege ne zamjeraju, nema tu vaganja, niti je ikad bilo vaganja. Onaj, a što se mene tiče moje karijere i mog poimanja, autor je od bio tim. Nego da se vratim na tvoje pitanje. Onaj, što si mene pitao? <laughs> li jer tržište je bilo premalo i da, kako da, da, poslovalo. Da, onaj... Uh, u takvoj konstelaciji snaga moj klijent, koji, kome sam samostalno radio više brendova, našao je neke partnere i trebamo sad napraviti novi brend. I on je naravno odmah mi ćemo to raditi, ali partneri se ne slažu. I on da bi svojim super prijateljima i partnerima, oni su danas sva trojica vrlo uspješni ljudi, radi se o brendu IQ ali nije sramota reći to, to je brend za mobitele, jedan, jedan jako dobar brend, jako puno kopiran svugdje u Europi. Naš originalni brend. I kolege su rekle da bi oni kupili na internetu za 35 dolara. I oni su dobili, ovdje se radi o davanju imena, copyrightu, o imenu brenda i tako dalje. To je čitav sustav, elementi strategije i to. Da te ne bi dušio i da naše poštovane gledatelje ne bi previše dušio, oni su naravno bili duboko nezadovoljni sa brendom od 35 dolara koji je ne negdje napravljen u Indiji, Bangladešu, Vijetnamu, Boga pita je, u Kongu. Uglavnom, to je dobro došlo mom prijatelju koji je jedva iskoristio i onda smo mi napravili da valja brend i on je naravno danas uspješan. Ali ja bi tom prigodom uvijek rekao, da molim te da vidim onaj je brenda 35 dolara, onda bi on meni dao da vidim. Ja kažem, na moju dušu nije ni loš da te pare. Znaš, to se stvari desilo. Da bi, ne može proći brend 35 dolara sa interneta u odnosu na pravi brend. Ali u konačnici mi ćemo ga sami proglasiti da može proći. Ti si ekonomista, koliko ja znam, i uvijek smo učili Uvijek smo učili neke osnovne postulate koje sam čak možda mogao i ja znat koji nisam ekonomista. E, dakle, to. sve se to danas promijenilo. Princip trgovine je, ako je čovjek došao da kupi kruh i mlijeko, svakako mu još uvale kutiju keksa. Dakle, trgovina je vas da bilo da mu prodaš nešto što mu ne treba, a to što će on kupiti kruha treba mu, to nije trgovina. A danas će suvremeni pojedinac reći, Tebi to ne treba. Šta će ti to? Šta će ti opširan tekst? Evo ti golu informaciju, vrlo površno napisan. Šta će ti to? Tebi to ne treba, ti nemaš vremena. Šta će tebi pravi brend? Evo ti nešto, light, Malo je lipse, crvene boje i lipa slova. To su brendovi danas na posluzi. To se u stvari desilo suvremena trgovina koju ja ne razumijem, onu staru sam razumio. Ako je došlo da kupi kruh i mlijeko, vale mu kutiju keksa. A sad mu ne treba to ništa, kažem. mu. Zašto? Jer mu ja nemam ponuditi kruh. Ja mu nemam šta ponuditi, kaže mu. Ne trebati. Ne trebati. Danas sve govore ne trebati, jer nude je vrlo malo. Da. Upozorio sam te da sam pesimista okay. se <laughs> zadnje upozorenje. Ali mene zanima mada sam ponešto i sam kroz praksu naučio barem što se tiče teorije, što je zapravo važno za stvaranje jednog, jednog vizualnog identiteta, za stvaranje jednog brenda, za nešto što će biti neupitno kroz vrijeme. Dakle, ne ono na prvi dojam pa sutra kažu, pa i nije mi nešto. Dakle, što je važno da nešto opstaje. Najvažnije je da bude sve po tvom. Tebi treba brend i ti bi htio da bude po Ti znaš šta ćeš proizvjeti, ti znaš šta bi prodavao. Sve ti znaš, ali ne znaš kako ćeš. Treba dakle sve idealizirati, uključujući laganje, uključujući sve moguće nemoralne metode, da bi ti prodavao svoje vino, na primjer. Uh, naravno, varanje nikad nije dobro. Nikad nisam išao na to u startu da varam samo radi varanja. Varao sam, varao sam kao čovjek. <laughs> kako reče jedan, zašto se ljudi mrzite? Što se ne mrzite kao ljudi? <laughs> Znaš što je rekao Ivan Čolović. U prihvatljivoj Ja, baš, kao čovjek. Mrzi čovjek. Mrzi ga kao čovjek. Ja, ne, ne, ne valja tako kako ti radiš. Uh, kako biti dakle to to je u nas dovedeno do, bolest, do bolesti da je dovedeno na primjer marketing se sastoji jer ima na raspolaganju princip nametanja neko ko zna ko je, neko ko je kreativan neko ko, ko bi dizajnirao neko ko ima dobar proizvod neko ko želi da uloži novac on ima mogućnost nametanja on će naći načine da radi razđe oglase i tako dalje to ovdje su nametanje svi shvatili bukvalno pa ne moraš ostati više od nametanja. Ne moraš otvoriti web sajt od nametanja. Sve ti nameću, nameću, nameću. Čak imaš, imaš neke mogućnosti na internetu, kao što i sam znaš. Ako želiš da ti ne dolaze reklame, nudi te gdje platiš mjesečno, tjedno. Jedno. Moraš zamisliti da ti nudiš, da si ti oglašivaš, nudiš reklamu i neko je spreman da plati 5 eura ili ne znam nija kolika je tarifa, samo da te ne gleda. Eto do čega je došao marketing. Je li to anti-marketing? Kakve ja imam šanse ili kakve ti imaš šanse da meni nešto prodaš kad sam ja već platio 5 eura samo da me ne gnjaviš? Tako, dakle, sve se bukvalno svata. Princip nametanja u marketingu je bukvalno svačan. Moglo bi ti ovo nabrojati na braja do sutra. Šta je sve bukvalno shvaćeno? Sve je bukvalno shvaćeno i ljudi to misle. Znaš, recimo imaš ovi PR-ovci koje ćemo se vjerojatno više puta dotaći. Kažu da u BH ima preko 20 komunikoloških fakulteta. Preko 20. Prije 20 godina kad su nam na raznim predavanjima i trenizima govorili da će PR biti važan, a ne advertising, ne ovo i tako dalje, ja sam to bolje dogledao. Ne... Zna šta je bio prije PR? Ono, James Bond pa pije Coca-Cola pa se slučajno pojavi Coca-Cola. To je bio PR. To je bilo vrhunsko oglašavanje od uvijek ali danas je to. Danas ovi uče da je vrlo važno. Martin je on pio, mislim, ja. nije kolo Ja. <laughs> Recimo, ti i ja se uključujem u tvoju TV emisiju i ti sad mene postavljaš pitanje i dok ja tvoje, dok ja slušam tvoje pitanje, okrenut ću se prema kameri, ja radim glavom, ovako. Da. To su i naučili na faksu, jer im nisu imali šta dati, samo to znaju. Zamisli, ja radim ovako glavom, Da me ti sad mićo nešto pita, a ja ovako radim. Da. To su i naučili. Et, to misle da je PR. Uh, posao dizajnera, da ga malo približimo ljudima. Ja ću napraviti usporedbu. Napisao sam neke knjige. I nekad me ljudi pitaju o čemu razmišljaš, što osjećaš, kakve dileme, probleme u glavi imaš kada je pred tobom prva stranca prazna, ekran prazna, dakle to su mene pitali. Kad Miro jedne dizajnirati neki brend, neki znak, nešto, o čemu razmišlja kada je sve prazno ispred njega, prazan list? A, ja sam tu vrlo pametan. Ja sad me nikad ne dovodim u tako neugodnu staciju. <laughs> da sjedem pred prazan ekran. To izbjegavam. A, I tebi savjetujem. Što, znači? što, znam da si ozbiljan piše. to znači to? Nikad nemam. Dakle, piši dok kuhaš ručak. Piši dok voziš auto. Piši dok se kupaš, piši dok kakiš, piši dok piškiš, piši dok Piši pišeš. dok razgovaraš drugim ljudima. Piši. Ja dizajniram u svojoj glavi. Ja nikad nisam sjeo da ne znam šta ću. Tako i svi normalni ljudi sjedeš i ne znaš šta ćeš. To ti je normalno da ne znaš šta ćeš. Ja vozim auto i smišljam. Ja vozim. Ja zovnem moj kolegu Barbarića i opišem mu, ne bez crtanja, bez olovke, bez papira. Naime, ja uopće ne znam crtati da ti odam tajnu niti se bavim crtanjem. Dakle, ja zovnem Barbarića i kažem imam logo. I onda on kaže, daj mi reci nešto to. Ja mu to opišem u nekolike rečenice. A on kaže, ako misli kritikovat kritiku, ako ne misli to, obično kaže, mogu ti reći da mi se to dopada. Nit sam ništa mu pokazao, niti se njemu ima šta dopadat. Ja i on pričam o vizualizaciji. Do tu dolazimo do vrlo interesantnog momenta koji je važan za moj posao i koji sam ja od uvijek njegao. Moj posao je mjerljiv. Moj posao se može argumentirano opisati bilo čime. Ne postoji klijent koji mi može postaviti pitanja da ja njemu kažem da mi se tako sviđa. Da ja tako smatram i tako. Niti to njemu dozvoljavam. Njegovoj ženi još manje. Ja odmah kažem čovjeku, kažem ja, molim vas, ko se pita u vašoj kući, ko se pita u vašoj firmi, vi, molim vas, ako se neko slučajno drugi pita, ja nemam ništa protiv, ali on dođe na sastanak. Ako se pita gospođa, ne, gospođa dođe na sastanak. Ne možeš raditi za nepoznatog klijenta. Dolazili su kod mene klijenti pa su htjeli nekome pokloniti dizajn. To sam ja odmah bio. Dizajn se ne može pokloniti. Tehnologije. Nekad se radilo vjerojatno potpuno drugim, sigurno potpuno drugim alatima, pomagalima. Danas je nešto po sve drugo. E, ta čitava povijest svega toga, je li se bitno promijenila? Je li bitno danas... suštinski je sve isto. Sušenski je sve isto. E, s jedne strane, sad bi rekao Igor Babić, vlasnik Megija, da, ali ne. To sam naravno ja izgovorio i on... On, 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 je to komentirao kad smo se tek upoznali. Danas smo veliki prijatelji. Dakle, da li ne? To bi bio odgovor. Da li ne? Pitanje, nagradno, ko je izmislio tipografsku točku? Dakle, mi danas to osnovna mjera na internetu, osnovna mjera u grafici i tako dalje. 12 točaka je po defaultu Times New Roman u Wordu. 12 točaka i tako. Ko je izmislio tipografsku točku? Johan Gutenberg, 15. stoljeću, je izmislio tipografsku točku. Dakle, ako ljudi misle da je to neko, da je Bill Gates, to izmislio, varaju se. To izmislio Njemac koji je bio jak sa, sa lijetom, sa svrdom, sa kakav je alat imao s Čekićem on kad je odlučio da napravi, kad je imao ideju kako će napraviti slova, pa će i složiti, pa će složiti Bibliju, pa će to rastaviti, pa će sve ista ta slova za sljedeću stranicu i tako, ta, to pokretno pismo, što je bila revolucija je li, u tehnologiji tada krajem 15. stoljeća, on je kao pravi njemac odlučio mora imati neki sustav mjerni, mora imati neke standarde. I on je Mićo pred sobom imao Ciceronove govore, rukopise Cicerovnih govora koji su bili lijepi, rimski, uredni sa savršenom tipografijom. I on je rekao, to su bila otprilike negdje, koliko je to bilo, 12 točaka, to je recimo, šta ja znam, 4,5 mm. I on je to izmjerio i rekao, ovo ćemo nazvati jedan Cicero. Pismo od 12 točaka se zove Cicero i dan danas. E kaže, kad to podijeljujemo na 12, zašto je uzeo 12, mili Bog zna 12, onda ćemo dobiti jednu točku. Vrlo brzo, on je sve tu pogodio izvjezeo što se jedna točka, malo kad koristila je u drvetu olovu, obično su se koristile dvije točke. To je bila najmanja mjera. Mnogi stari grafičari bi se toga sjetili, to se zvao dušlos <laughs> Dvije točke. Uglavnom, ja ti pričam o Gutenbergu, a mogao sam i prižati o Billu Gatesu a nisam više volimo gutenberg da eto da. to ti je sva tehnologija ciceron je stradao ovaj, kasnije obično ljudi koji imaju tu nekakvu povijesnu ulogu stradaju nažalost ali kako se nitko nije sjetio vremenom da kaže ok svaka čast gutenbergu prva tiskara prva knjiga prva biblija sve ok ali dajte ljudi da mi malo to prilagodimo u modernom vremenu imamo sad nove alate imamo sad nove mogućnosti i dalje je ostalo to, to je Gutenbergova točka. Kako se nije dogodilo da to ipak nije nesavršeno? Ne isplati se. Da li je savršeno, nije savršeno, kako je, tako je. Danas je najma ljudima i nebitna ta točka. Nebitna. Ti otvoriš bilo šta, sve je to heravo, ništa nije u pravcu, ništa ovo. Recimo, kad uzmem obzir, recimo, mi se nalazimo ovdje na na poznatom portalu koji sam često posjećujem gotovo svakodnevno čitajući različite vijesti. Dakle, šta imamo u novo? Šta se desilo u novo? U početku je bilo jako puno, bilo je lutanja i tamo mamo. Web dizajn? Pa ne znam. Gotovo da bi ga ne bi mogao tako nazvati. To je dakle danas ono neki development, kupi se, malo prilagodiš, promijeniš. Što manje diraj. To ti je. Čak moje kolege koji se bavi ozbiljnije web dizajnom isto tako rade. Ne isplati se kaj, to i naime, nikome meni ne treba. Već smo govorili malo prije, ne treba ti, šta će ti i tako. To je dakle, dovoljno je vidjeti. Još neki web dizajn je dugo patio od različitih tih dječjih bolesti. A u većini slučajeva to je otklonjeno. Kabaste fotografije, nekakvi Nekakve, nekakve, aplikacije gdje se sve miče, tamo vamo, nešto i to. To danas svi izbjegavaju. Samo evo moja poruka, ako i ovo gleda, nemojte nikad uključiti i za stubac, nikad. Nego uvijek stavite left. Tamo imate left, just i vi stavite left, nemojte me pita dalje, molim vas. Dakle, left. Kad stave just a internet nema mogućnost dijeljenja riječi, onda ima rupe u tekstu eto nemojte zaboga, zaboga to internet nije predviđen da može biti đasti kao obična knjiga da ima sređen klubac može biti samo lijevo besplatno eto nemojte sajt. ja besplatan niz, stvarno ništa neću ići ostajemo kod ovih tehnologija ja sam postavio jedno pitanje onako naivno dječje zašto se nije nitko sjetio ili pokušao promijeniti ta neka pravila možda samo i ti bolje. nastavi dječju, ja pitala i naivno postavljati. <laughs> I bolje što nije međutim danas smo svjedoci, evo čak i ja ponekad ovaj sebe natjeram, iako nisam baš više mlad da bi učio nove stvari, a da koristimo umjetnu inteligenciju i u dizajnu, i u pisanju, i u procjenjivanju nekih stvari. Je li ušla ona u grafički dizajn? Je li osvojila teren? Jes e, i još će. Ali a, a, radi gledatelja samo, dakle ja se time direktno ne bavim, Uh, ali, dakle, sam termin je pretenciozan. Sigurno uh, po sadašnjoj situaciji u tehnologiji općenito u radu termin je pretenciozan. A s druge strane, s druge strane, opet ono da li nešto bi rekao Igor Babić, da li ne. Pitanje je trenutka kad će termin prestati biti pretenciozan. Dokle će to sve ići ne znam svijet koji smo poznavali uh, neće više postojati. Ne vin svijet. Ti moraš gledati ozbiljne vijesti da je sve izmišljeno. Čak sam i sam zatečen. Evo, to se sve dešava u zadnje vrijeme. Ljeto sam pratio štrajk glumaca u Hollywoodu. Mislim, što se glu bulen, glumci u Hollywoodu? Jedno, to. Naime, oni su bili ucijenjeni u zadnje vrijeme da kada da bi dobio ulogu mora potpisati da ga snime čitavog, da mu snime muskulaturu, glasove, sve to i onda im dalje on ne treba. I ovi su se pomunuli da moraju biti zaštićeni, što naravno i trebaju biti zaštićeni. Ali i samo me iznenadilo to neka doba, mislim, šta će ti reći. on se malo, Miro, ako se slažeš i ovom poslovnom dijelu, menadžerskom agencija je poslovala, trebalo je njome upravljati, trebalo je osigurati novac, jel tako, i za plaće, i za ulaganja, i za nabavku raznih ovaj, alata i tako dalje. koliko je u našim uvjetima bilo teško biti, neću kazati, profitabilan, ali uspješan na način da se opstaje. A, mi smo čitao vrijeme bili uspješni za ovih 20 godina. Iako smo na posljedku shvatili da jedna mala firma koja je u imala peša su poslanika, u stvari danas razmišljam, nisam nikad trebao imati firmu. Danas kad nemam firmu imam puno više novca. I svima bi poručio da što manje prave firme i da što više rade na crno. Na crno ili na bijelo, ali u svakom slučaju znači raditi onako ja im, samostalno. Ja im govorim da rade na crno, ako rade, mislim da vi vidite što dakle država, naša država, Bosna i Hercegovina, koja ima dva entiteta i koja ima, mislim, eto ima šta ima, tri konstitivna naroda i to savršeno funkcionira, ali samo za vake koja ima ljudi. Mi smo, kad se sve sabralo za 20 godina, naša računica za PDV je falila je 40 feninga. Dakle, nismo dobro sačunuli u jednom trenutku, 40 feninga smo manje uplatili. Ostao dužno, 40 to su, feninga, Ja, pol. to su otkrili. Imaju milione. Naime, ne plati PDV, znači kao ući u banku, opet sef. Naime, druge porezne obaveze, kao ima razni porezne obaveze, to je sve mekše, jono. nisi nikom moteo novac. Ali kad ne platiš PDV, koji si već naplatio, na primjer kao u kafiću, kad ne dobiješ račun, onda kažeš koliko je kava košta dvije marke, onda ti kažeš zašto kava košta dvije marke, zašto niste smanjili 17% kad mi niste zračunali PDV. Dakle, ta kava je trebala biti jeftinija za... posto Ja, za 17%. To je 34 feninga. Da. Kako je bilo poslovati u vrijeme same korone? Evo, kazao si nekako je korona bila prekretnica, ali uvijek me zanima i to pitam goste redovito, ovaj, kakav je taj period bio sa te poslovne strane? Katastrofalan. Mi smo svi ozbiljno shvatili to po zakonu, nisi smio napustiti to. Bilo je jednom trenutku da ja nisam mogu ući u Mostar i stavati. Je zatvoreno i tako dalje. Šta ja znam, ne znam šta bi ti rekao na tu temu, miču Ono, prvi put u povijesti čez čovječanstva se desila pandemija. Ne znam da li se to je. Nikad čovječanstvo nije imalo pandemiju prije kuga iz Kine je putovala do Krima, a iz Krima na Siciliju, a iz Siciliju u Europu 30 godina je putovala kuga. A danas je, danas je svijet bio zaražen za 20 dana. To se nikad nije desilo prije u povijesti. I naravno, danas su ovi teoretičari Zavjere i drugi pametnjakovići, su puni toga činjenica je da ljudi nisu znali kako da se ponašaju. Najveći stručnjaci, doktori i tako. Ljudi nisu znali šta da radi. Nisu znali ljudi. I onda su se našli, naravno, ljudi koji imaju o tome sva znanja, posjeduju i tako dalje. I to je, naravno, potaknulo... Moram ti reći da sam jedva ostao živ od kolja. Imao sam 15 dana, 39 temperaturu. Samo zahvaljujući činjenici što živim u stolcu, sam preživio, vjerovatno. To je vrhunska primarna zašta i tako ljekari koji te poznaju, medicinske sestre koji te poznaju. Srećam. Svaki dan pod kontrolom. I... Gdje Srećam ti imaš? Da je imaš, tako bilo. Gdje ti to imaš? Ja, hvala Bogu. Da. I nekako sam kutarisao što bi rekli. Da, i danas nije, nije tako loše, bar ovo ovaj, kako djeluješ i kako živahno. Hvala ti. ti hvala ti, ti dobro izgledaš. <laughs> I za ti za dobro spomenuo. <laughs> <Okay. A, laughs> bilo je to vrijeme teško za preživjeti i sa ove, da kažem, ovaj osobne strane, ali i sa poslovne. Danas se baviš istim time, evo kažeš, razmišljaš i o mirovini. Ima li danas dovoljno posla? Iako je skazao ima, ima više novca nego kad si imao firma, ali ima dovoljno posla? Ne danas. znam, valjda ima, ja imam dovoljno posla, da pače, jedva udovoljavam. Tako da, ja... šta bi ti rekao, ne znam. Ko sve ima posla, ko nema posla, šta ja znam. Što bi govorio moj šura i to, kad neko otvori dobru burekđenicu, više nikad niko ne može lošu burekđenicu otvoriti. Tako, ja se nadam da smo, Barbarić i ja, dali neke doprinose mosarskom dizajnu. Ja pratim i što drugi rade, vozim auto pa gledam i tako. Sve više i više ima dobri stvari, sve manje loši. Sve se vidi da su ljudi uložili trud. Da pača često vidim neke stvari koje su jako dobre i to što govori moguće je da smo malo i mi doprinijeli postavili smo standarde neko ti sad dođeš i kažeš ne moraš vala to prodati ono ja sam a vidio stručnjak bolje. postaneš ekspert za nešto postaneš što ljudi hoće ako vas da naručuje jedno te isto i onda misle ljudi da smo mi stručnjaci za dizajn vina brendovi u vinu i tako dalje to je najlakše raditi e, etiketu za vino je najlakše napraviti miče jer ljudi uzmu flašu pa gledaju etiketu i to. Teže je napraviti dizajn paštete. Kad si uzeo etiketu od paštete da je zagledaš? piše je... ko košija pašteta, uzmeš tri i Al Ali to je zanimljivo. Uh, jednom sam bio sa jednom njemačkom grupom koja je dolazila u Hercegovinu ticalo se vina, mogućeg ulaganja i tako dalje i htjeli su vidjeti i neke proizvodnje ovdje i same etikete, dakle kako pristupaju hercegovci vinu. I tu sam čuo od jednog od njih mišljenje da u suvremenom svijetu, kod ljudi koji proizvode vino, dakle koji ga proizvode i prodaju svugdje ovaj u svijetu, zapravo danas sve etikete su nekako slične. I one iz Portugala, iz Španjolske, Francuske, Italije, Bosne i Hercegovine, Argentine, Australije. Dakle, taj dizajn nekako kao da je ubio, uvjetno rečeno, autentičnost pojedinog vinogorja. Ne slažeš se, pretpostavljam. Pi, prvi put ću komentirati pitanje. Pitanje je s jedne strane dobro, a s druge strane je manjkavo. Naime, dugo se smatralo da vrhunsko vino ni ne treba dizajn. Recimo, čuvena priča, da li vino treba biti brendirano ili ne? onda francuzi razmaženi, koji su lideri 200 godina, kažu, ne, šta da rade i naš mladi vinar, šta da radi on? On mora sve uložiti. On ne može sebi dozvoliti da ima loš marketing kao francuz. Francuz proizvodi bordo. Kad kareš bordo, svi se prepanu. Dakle, dugo se to smatralo. Ali kad sam počeo pratiti, na primjer, sto svjetskih vina, top. Top svjetskih vina ove godine, lani, preklani. Nikad nisam vidio loše dizajniranu etiketu. Toga nema. To danas najbolje, najuglednije, sa najvećom tradicijom vino, ne može sebi priuštiti. Prije su bila osnovna pravila, takozvana enološka etiketa. Naš gore grb, piše vino, nešto ne znam nija, s lijeve strane koliko alkohola, desne strane 0,7. Eventualno, ona, regija, kontrolirano porijeklo, to je etiketa. Odavno nema toga. Čega ima danas? Kako danas izgleda? Danas je cilj da samo tvoji klijenti prodaju vino. Drugi, pošto ja nisam zakonodavac, ja bi inače zakonom zabranio da prodaju kogod nije moj klijent, pošto nemam onda koristim dizajn metode. <laughs> dakle, šalu na stranu, svaki moj vinar ili gotovo svaki vinar je znatno podigo cijene odmah nakon ulaganja, ako nije i u duplo. I prolazi. Šta prolazi? Ne mogu osvojiti. Zanima me i ovo, Miro. Uh... Miću, ja jesam neskroman često, takav sam prepotentan marketing posao kojim se bavim je iskrivio, imam puno deformacija, ali ovdje stvarno ne pretjerujem. I ništa lakše nema kod dizajnirat vina. Ništa lakše. Zanima općen to, da mi ne povijene misao. Uh, dizajnirate nešto, uh, bude uspješno, prihvaćeno, zadovoljan klijent, vi zadovoljni. Uh, kako je kod nas, kada je u pitanju zaštita autorskih prava kroz sve ove godine? Nikakva. Što znači to? Isto kao i sa ubojstvima, na primjer, može neko... U stvari, ne svi. Ja i ti moramo poštivati zakon, inače ćemo biti kažnjeni. Ja vozim, recimo, pet, ja vozim 65, a 400 ograničenja mjesec je meni dozvola. I tebi isto tako. Ali nekome nije. Dakle, ovdje se može ubiti čovjek. Ovdje može pola države učestvovati u zataškavanju. I u Banja Luci, i u Sarajevu, i u nas. Nemoj se to a ne li o autorskim pravima. Moja autorska prava su više puta pogažena. Šta ja tu radim? Ima nekav zakon, ima i to. No. Si, nisu, je vode, problem, ja. zakone nisu problem, zakoni nisu problem i tako dalje. Kome ćeš ti, koga ćeš ti? Više puta mi je oni, pogažena autorska prava. Pošto si malo prepitao za umjetnu inteligenciju, tu ćemo vidjeti šta su autorska prava kad dođe umjetna inteligencija. Nema više autorskih prava. Što će reći da se ne isplati biti autor? što će reći da neće ni biti autora ili će i biti vrlo malo. To su implikacije i tako. Šta ćemo ja i ti dočekat, moj mičo, ne znam. Nadam se da, da ćemo dočekati samo dobre stvari. <laughs> da, upravo sam htio, Ali da Bog da eh. Upravo sam htio da ne obeshrabrimo mladu generaciju ovim prethodnim pitanjem preći na ove neke savjete ti si čovjek od iskustva, ti si čovjek kreativan, ti si čovjek koji je dobro namjeran u konačnici, ako kažeš da ponekad voliš biti ovako malo pesimist. Mladi ljudi koji danas razmišljaju o tome da se bave ovim, u najširem smislu riječi, dizajnom. Gdje se mogu uopće školovati? Kako mogu naučiti taj zanak? Ima u BH, ima sad sam fakulteta dizajnerski. Uh, ne znam šta bi na tu temu rekao, ne bi ne želio nikoga pocijenjivati niti ne daje bože precjenjivati tako uh, ali kao i u svemu dakle ništa ne mogu bez edukacije ama baš ništa nek se bore da dobiju što bolju edukaciju nek se, dobi, nek se bore za to koliko god mogu a i nek sami ulože jako puno mene su često imao sam prilike na, na određenim fakultetima i tako držati različita prigodna predavanja i to to je neki maksimum bio u tom planu teoretskom ali to sam uvijek volio i uvijek je to bilo dobro. I uvijek su me pitali, pitali studenti kako da postanem dizajner, što da radim, kako da, kako da se zaposlim, kako ovo. To je uvijek teško pitanje. Svugdje te pitao imaš iskustvo. Kako ćeš imati iskustvo? Čovjek završio fakultet i nije imao priliku ništa steći. Ja nikakva, nikakva znanja steći praktična i tako. Ja savjetujem svakom mladom kolegi da kao onome... Mr. Jack ili Dr. Hailey, koji je bio doktor, koji je bio mister. Dakle, da sami izmisle klijenta kao neku virtualnu osobu i da rade za njega, da izmisle posao i da tako napravi sebi referencu. Nek pritome bude nemilosrdan prema sebi. I nek radi, nek svaki dan u osam starta i u četiri završi. I nakon deset dana će imati jednu referencu nek izmisli, nek izmisli klijenta kao stvarnu osobu. Kao stvarno izmišljenu osobu. <laughs> da. To bi onda i na samopouzdanju. Ima li danas kreativnost? Teško je naravno govoriti generacijski, to je i nezahvalno i nepravedno, ali ima li danas kreativnosti, pribjegavaju li barem neki ljudi to danas ne da Danas je došlo budu. do prave inflacije kreativnosti. Kreativnost ima previše. Šta znači kreativnost? Već sam malo prije uzeo veliku rezervu prema toj riječi i kao iskusnom voditelj se trebao izbjeći tu riječ koju inače ne volim. Dakle, imali danas dizajna? Da je razlika. Da li ima dizajna? Kao i svega. Da li Mića danas ima ekonomije? Da li Mića danas ima uopće fakultetskih profesora kakav smo mi imali? Da li ima fakulteta na koji smo mi išli? da li iko ponavlja razred u gimnaziji? Prešen da li... Uksus. Ja, dakle, imamo... Ja i ti ćemo sad sami, sad ćeš ti postaviti sebi pitanja, ja sebi i doćemo do istog zaključka. Dakle, ništa se neće u ovome svijetu desiti. Samo će biti on drugačiji. Da li će biti bolji ili lošiji, i čake i nebitno. Ja se sjećam mog starog djeda koji je bio apsolutno siguran kad on umre da će sve propasti. Čak sam ga i razumio. Sve u njegovim očima sve je bilo katastrofalno. Čak je možda i bilo katastrofalno. Ali koga briga? Moj djed je umro i niko, ništa nije se raspalo. Sve i dalje živi. Zivot Tako isto kad dalje. ja i odemo, sve će biti kako će biti. To što se mi u to ne možemo klopiti, to mi to što mi ne razumijemo i to što je možda sto puta slabije, nije bitno. Mora biti sto puta bolje, sad to nije bitno. Svijet ide dalje. i ono. Ja sam čak siguran da svijet može bez mnogo čega što su to. Svijet može, šta znam, eto nema, ne mogu ljudi bez vode, morat će ima da piju. I to je sve što će morat imati ostalo ne mora. Šta mu, kada mora, ima da mora imati zdravstveno osiguranje? Nek umre. To je tako, ja. ali, ali ostavimo svjetski poredak da bude ovaj, malo kompliciran, da bude ovako malo sadržajan. Što sam da ubacim politiku? Upozorio ja sam te. O, ovo me zanima. A, to uvijek je nekako i, i alibi pitanje, ali čini mi se nekako i, i obligatno ovaj, kod nas voditelja. A, gdje smo mi, kada bi pitanje tvoja branša, a, na svijeta? Zašto ovo pitam? Postigao si i priznaješ visoke kriterije, dugo se ovim baviš. Imamo li mi, da kažem tako, ovaj priključak svijetu kad je u pitanju dizajn? Pa, to ti je isto... To ti je isto kad uzmeš, evo, recimo, sport, evo, svi je blizak sport. Gdje smo mi u nogometu, gdje si? Da li mi imamo super igrača? Imamo. Tolim mi imamo mi mnogo što što dobro, ali gdje smo? Na 60. mjestu. Tako ti je i u dizajnu. Tako ti je svugdje. I onda imamo izuzetke dođe neka Alana Pudar i sad pitaju što je treće mjesto osvojila. Prije kad neko ode na svjetsko prvenstvo, velik uspjeh, <laughs> sad Alana je osvojila, sad se svi žale nešto i to. To sam čuo, rekli su mi, nisam pratio, pa ne mogu vjerovati mi ću. Da im je malo? Ime, ja ima, ima i koliko da. hoćeš. Kritikuje kako nije spremna, što se nije trudila, kako to. Djevojka, maltene te dijete, je ta djevojka, mada. Ja sam, bet, mislim, u, ne znam šta bi ti rekao. U sve te sjajne rezultate. To, to ti odgovori za design, za što god hoćeš da. ja i tako. Da. Mi smo, ja sam već davno shvatio čim se se počelo baviti prije, pa prije 25-30 godina, sam shvatio da mogu raditi gdje hoću. Ali to opet ona priča, kao što sam pričao na početku ovog razgovora, provincijalac, jel? Barbarić je izabrao da živi u jednom je prelijepom dijelu širokog, gdje ima na jedno osame, ovako jedna zgrada, brijeg, pa se vidi pola Širokog. Tu živi Barbarić. Ja sam živi, ja živim već 15 godina na selu, 7 km prije stoce. Stalno se svađam svaki dan sa mačkom, ono, to mi je glavna sekirancija sekira mačka nije htjela da jede ovu hranu, onu izbirljiva je, onda se ona meni ulači i tako dalje, onda se jako sa njom ne slažem, pa joj dadnem hranu. To mi je puno, glavna briga, ja. Ti obaviš puno voditeljskog poslija, tamo ti htio pitati kako živiš danas, <laughs> ti sve već ispričao. pa ispričao sam ti priču o Željku, Garmazu i, i ova me portalu Vinske priče. Koga su, koga su hvalili svi kad je napravio intervju sa mnom, čovjek je napravio super intervju, kaže, dobro si to, kaže i ono, kaže, šta ću ti reći, sjedili smo pred restoranom Megi, postavio sam mu prvo pitanje i onda sam otišao. Nakon dva sata sam se vratio, imao sam izvoredan intervju. <laughs> Ovo nije baš pohvalno ne, za mene, ali živa je istina. Ne sumnja. Uh, Nekad smo bili mladi, čini mi se sjećam to. se toga a mi ću. da a, kako je bilo tada živjeti mir ljudi često su skloni isključivosti neki kažu onda je bilo super ovo sad ništa ne valja drugi kažu obratno sad je super ono ono ništa ne valja kako je bilo prvi put ću postaviti kontra pitanje voliš li da imaš šest i nešto ili voliš da imaš dvadeset nešto pa svaka životna dob ima svoju dobru stranu. <laughs> <ta lica. laughs> ja odmah ću te razočarati. Ja ne volim 20 i nešto. Ja volim što imam 65. Kad sam počeo raditi kao dizajner u širokom Rijegu, Herceg Tisku, onda su došla neka djeca, đaci neki koji imaju časopis, intervju sa dizajnerom. I to su neka djeca, a se skoro ničega ne sjećam, izuzev jednoga. Jedna mala je pitala, kaže, šta biste vi voljeli u životu? moraš da misli kada te neko pita šta voli u životu. Tako koliko ne zna nikad odgovoriti na to pitanje. Ja sam tada nekim čudom rekao volio bi biti star. Mm -hmm. Mičo, ja sam, ja i ti smo postali stari, barem za sebe mogu reći, ti si, Možeš nekoliko, i za mene ti si nekoliko godine mlađi od mene. Uh, ja sam to oduvijek želio. I Ima samo nešto što bi volio još više od toga volio biti još stariji. <laughs> da. Moja bi doktorica rekla o medicini rada, onda ćemo jedno po jedno. <laughs> Ali nisi mi odgovorio na pitanje kako je Nikad se ja bio. ne bi vraćao tada. Ne bi se nikad se ne bi vraćao, nikad. Ne znam, neću reći da nije bilo mnogi lijepi stvari i tako. Činjenica, bilo je mnogi lijepi stvari i tako. Nikad se ne bi vratio, nikad. Ok. Uh, sad iz ispozicije... ako pošteno treba reći sve je danas bolje pošteno iz pozicije evo zrelog čovjeka umjetnika barem dizajnera, barem čovjeka formalno. s rezultatima uh, kad procjenjuješ ovu budućnost za koju se nadamo da ćemo je dočekati da ćemo biti još stariji što očekuješ zapravo što predviđaš kakav će život biti hoće li biti još bolji, ili dolaze neki padovi, lomovi mogući. Tu sam kao djed, bit će katastrofa, što <laughs> se tiče toga. Na, naime, moraš odvaditi. Ja i ti smo sigurno znamo da možemo odvaditi. Imamo i potomke i ono sve to. Uh, njihova je budućnost. Naša nije. Uh, koliko je to u redu, koliko nije, ne znam. Meni je u redu. Ja sam totalni pesimista i ničemu se lijepo ja ne radujem. To je ujedno jedan od glavnih razloga zašto sam ja često u sukobu sa okolinom. A jesam sa svojim bližnjim, sa sugovornicima i tako. Oni naime vjeruju da će se nešto desiti. Jer je rekao Orban, jer je rekao Trump, jer je rekao Vučić, jer je rekao Plenković, jer je rekao ona iz AFD-a. Evo ne znam koje bi ti još populiste navrajao, ima i koliko hoćeš. Oni vas da neko rješenje nudje. Imamo puno državu populist. Ne bi ove naše garibe, ne znam šta bi ti rekao. Dakle, njih ne bi nikako dirao. Dobro. Oni samo kopiraju ove druge i prišlepaju se, i ono, ne, svi, svaka čast. Uh, Minjenko, uh, ja nerviram svoje sugovornike koje, koji ne mogu to pod nje da čuju. Oni ne znaju puno mislim, puno čitam, zadnjih 20-30 godina sam se uglavnom historiografijom bavio ne bi ti to vjerovao šta mene interesira nemam ja s kime progovoriti na tu temu to nikoga ne interesira što ja čitam ali se nešto i nauči dugo sam mislio da su neki ratnici nadjerali sa konjima i pregazili Rimsko carstvo ne Rimsko carstvo su ga ribi pregazili. Ovi danas koji dolazi kod nas, oni su ga pregazili. Ono je bilo nespremno za čitave narode koji su banuli na te lime se na granice. Oni su bili nespremni. Oni su imali stadione, tada su se zvali koloseumi. Oni su tada pratili ove trke kola, Ben Hur i ono, borbe gladijatora. Danas imamo premiership, oni su bili nespremni za sve. Nespremni za sve, kako bi se trebalo reći, nespremni ni za šta. I danas dolaze ti ljudi, što dolaze, sanjaju o bolje nečemu, pa ima pravo da sanja, ima pravo da kare, ako sam se ja patio, barem djetetu da pružim nešto. I ako imaju neki projekat asimilacije, kao na primjer neki Luksemburg, onda je to super. Danas Luksemburžana ide preko da će i biti. Inače bi bilo sto hiljada. A ako nemaju, imaju geto, kao u Švedskoj. Sad jedan od većih problema je u Švedskoj. Imaju geto, imaju sad u Štokholu, imaš dijelove grada gdje policija ne smije zaći. Ti si mislio da je to samo u Parizu, da je to samo negdje u Londonu, da je samo to. Ma ne, da. u Štokholu. Svijet to sam ti ja za budućnost mića. Dakle, svakoga nervira. I onda ljudi, to, to moj rođak Zlatko ne može podnijeti kad sam ja rekao. Karaj, ja ovi nude rješenje. Koji ima, pa to su lažovi. To su lažovi, to ništa nije tako. Oni nemaju ni za šta rješenje. Ni za šta A riječ. Šta košta riječ? Ništa. Ništa ne košta riječ. Ama baš ništa. Da. Zanimljivo je razmišljanje i moram priznati, volim ovaj, ljude koji su otvoreni. Nisam ni sumnjao ovaj, u tebe. Ne daj ti Bože koliko sam otvoren. Ali ono što obično na kraju pitan sve ljude, a evo kazali smo da se nadamo da ćemo doživjeti još ovaj, dublju starost, osim ovoga da se prepireš s mačkom i eventualno još sa nekim pticama ili već što sad planiraš još raditi? Evo, dolazi možda mirovina, ali kreativan si i dalje, željan si da stvaraš. Kako su planovi? Radim, već odavno me odmara posao. Odavno bilo je jedno od pitanja da li sam frustriran kad vidim bijel papir ili bijel monitor. Ljudi znaju biti frustrirani, nemaju inspiraciju i to. Ja samo karem budale, što je dozvolio do, do da dođe do otle. Nikad ne sjedaš pred bijeli papir, aj zdravo. Onaj, posao me odmara imam utisak da nikad nisam bio bolji, da im imam dovoljno posla. To je uvijek o, većina naših poslova zadnjih 20 godina, moji Barbarić i našeg tima, bila je packaging, pakiranja, brandiranja, pakiranja, brendiranja. Što bi rekao Mirko Ilić, naš veliki dizajner, od barem tri, četiri države dizajner si govore, naš, spravo, on je rekao, stručnjak si za ono što ti hoće klijent. I ti si doto to, stručnjak, ajdravo. Sad ako, ako navale, Hercegovci vole brendove. Mm, znači, bit će posla vidim na trljašti ruku. Hoće li, neće li, nije bitno. Um, dobro, ovako Miro, ja pred, sada predlažem, pošto smo malo se i umorili, idemo na piću. i lijepo sve se ispričali, <laughs> da ovdje stavimo privremeno točku, ili trotoče, kako se to danas kaže, pa ćemo jednog dana opet, ako Bog da, nastaviti. Hvala ti za gostovanje. Bilo je poučno, bilo je informativno i td sve. Ne mogu vjerovati da tako misliš. Nadam se da si u pravu. Ja, ja vjerujem. Ja, da si želim upravo. želim rekordnu gledanost. Ako to ne postigne, moja sujeta će jako patiti. 60 je podcast. Nadam se da će i to pod pomoći <laughs> da 60 ima još bolju gledanost nego prethodni. Ali u svakom slučaju hvala još jednom Miro. Hvala tebi, Mićo, sad ozbiljno. Pozdravljam sve gledatelje ovoga podcasta. Uh, nadam se da sam i ja doprinio svojom, svojim malim nastupom da se jedna ova forma u ovome i na ovoj kući, u ovome inače jako dobrom portalu Bljesak, da i ovaj vid uh, tehnologije i ovaj medijski kanal da se afirmira i tako dalje. Pa imamo se pravo svi nadat, zašto ne? Tako je, hvala. Hvala svima koji prate. Ja uvijek kažem gledajte da nas gledate. Hvala našoj Ivani, ona je bila strpljiva i trpljiva s nama. 60. izdanje podcasta Imam ideju portala Bljesak Info. Pamtite, idemo dalje.